Isusov zakon ljubavi. Ključni pojmovi: ljubav, bližnji. Znate li što znači biti nekome bližnji? Prema Matejevu evanđelju biti bližnji nekome znači vršiti Isusovu zapovjed ljubavi. Zaista kažem vam, što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Što misliš? Tko je tvoj bližnji? Poslušajmo što nam Isus govori. Kad Sin čovječji dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, sješće na prijestolje slave svoje. Tada će kralj reći onima sebi s desna: dođite, blagoslovljeni Oca mojega, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta, jer ogladnjeh i dadoste mi jesti, ožednjeh i napojiste me. Stranac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođoste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti: Gospodine, kada te to vidjesmo gladna i nahranismo te, ili žedna i napojismo te? Kada te vidjesmo kao stranca i primismo, ili gola i zaogrnusmo te? Kada te vidjesmo bolesna ili u tamnici i dođosmo k tebi? A kralj će im odgovoriti: zaista kažem vam, što god učiniste jednomu od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Dakle, možemo zaključiti: bližnji nam je onaj čovjek koji treba našu pomoć, ali bližnji nam je i čovjek koji je spreman nama pomoći. Sada zaustavi video i razmisli te napiši u svoju bilježnicu kako možeš pomoći svom bližnjem. Taj bližnji je možda tvoja mama, tvoj tata, brat ili sestra, baka, djed, prijatelj. Bližnjem možemo pomoći čineći dobra djela, ali i darovati nekome svoje vrijeme. Živimo u vremenu u kojem ljudi jure, žure, nemaju vremena ni za sebe ni za svoje bližnje. Svjedoci smo da je ta žurba svijeta naglo stala pojavom koronavirusa. Ljudi su odjednom bili prisiljeni zaustaviti se. Imali smo priliku dati svoje vrijeme bližnjima oko sebe. Hvala Bogu da je tako. Mnogi od nas otkrili su ljepotu suživota s drugima. Posvetiti nekome vrijeme znači saslušati ga, razumjeti, pomoći, podijeliti s njim život. Mjerilo je ljubavi koliko bližnjem darujem svog vremena.